Krasnec. Vi ste, mislim, počeli smo evo ipak pričati o toj sceni. Vi ste snimili tu scenu. Možete li to nekako komparirati sa ovim što ste vidjeli u Kairu? Čemu ste zapravo svjedočili? Iako je u Kairu situacija drugačija i politički, i društveno, i prosvjedi su drugačiji. U Kairu je vojska već kontrolirala sigurnost, a i prosvjednici su sami brinuli o sigurnosti na mjestima koje su zauzeli. Dakle, potpuno je drugačiji jedan kontekst nego ovi prosvjedi u Zagrebu. Ovih sat vremena ili koliko su trajali najžešći napadi na taj policijski kordon i koliko je trajala policijska akcija potiskivanja tih prosvjednika dalje, se može usporediti i s onim što se događalo u Kairu, vjerujem, i s onim što se preko vikenda događalo u Londonu, gdje su isto prosvjedi eskalirali u nasilje, isto vođeni jednom manjom grupom nasilnih prosvjednika. Dakle, ovo stvarno je bila jedna ozbiljna situacija u kojem su sukobi eskalirali i mogli su još više eskalirati i u kojem svako čuva svoju glavu i u kojem se između prosvjednika i policije ili pomiješano i sa prosvjednicima i sa policijom nalazi puno novinara. I kolega Polan i ja smo praktički ostali u toj jednoj zoni nakon što je policija već krenula prema dolje niz Radićevu i potisnula prosvjednike i tu liniju dodira prosvjednika s policijom. Mi smo ostali iza leđa policajcima. Traka je doduše bila jedna razvučena gore kod Kamenitih vrata, ali kako mi nismo prolazili tim područjem, nismo praktički ni prošli ispod trake, nek smo se jednostavno, znači, linija policijskog djelovanja je prošla pored nas i odjedno smo se onda mi našli na toj strani gdje policija ima ovlasti da nas zapovijedi ili da nas udari. Ali nismo bili jedini, bili smo možda jedini pored ovog policajca koji je pokrenuo cijelu tu akciju prema Polanu. I taj policajac je, iskreno govoreći, bio iziritiran činjenicom da je Polan uperio svoj objektiv prema ovim privedenim ljudima koji su bili ležali su na podu. Da, koji su ležali na podu. Činjenica je da je policijsko postupanje, barem prema mome što sam vidio svojim očima, bilo izazvano time što je Polan htio raditi svoj posao. I činjenica je da je Polan na prvi zahtjev policajca koji je rekao makni taj objektiv, rekao da neće jer radi svoj posao, što je potpuno razumljiv stav novinara. Opet razumljiv je stav i policajca, ali mislim da bi se u takvim situacijama mogle raditi, neću reći iznimke, ali mogao zakon gledati na drugačiji način. Osim ako novinar ili fotoreporter zaista ne sudjeluje u tim kaznenim djelima, ako on ne baca kocke betonske na policajca, nego je očito svakome da on samo fotografira, dakle niti uništava dokaze koji leže okolo, niti sudjeluje u napadu na policajce ili ne sudjeluje u bilo kojem drugom kaznenom djelu koje tu primarno se događa. Mislim da bi policija trebala, nakon što se uvjeri, a uvjeri se uvijek riječima ili pokazivanjem pres iskaznice ili identificiranjem, nakon što se uvjeri da je ta osoba novinar ili fotoreporter koji tu radi svoj posao, da ne bi trebala tako striktno gledati zakon i reći ok, on može sad uništiti dokaz, jer pretpostavljamo i znamo da on ne uništava dokaze, nego radi svoj posao. Ili da ne bi policija odmah trebala zaključiti da on može narušavati javni red i mir, jer znamo da primarno nije tu da narušava javni red i mir. I mislim da i ovaj policajac koji je postupao prema Polanu je mogao postupiti na mirni način i njemu bi bilo lakše jer bi on bio fokusiran na ove stvarne nasilnike koje je policija gonila. Nama bi bilo lakše jer smo se zaista ponašali kao disciplinirani novinari koji gledaju da ne nastradaju, gledaju da nikog ne ometaju, a samo rade svoj posao. Da, ove situacije zapravo su
nove za sve, osim ovih navijačkih ili nereda, čini se da, ne da se čini, nego ovakvih situacija mi nismo zapravo vidjeli, nadamo se da ni nećemo. Kolega Šolić. Mi smo imali jedno iskustvo ovakvog tipa kad je u doba pokojnog predsjednika Franje Tuđmana bilo zabranjeno doći u protestu, demonstrirati na Trg Bana Jelačića. Ne? I tad je dolazilo do naguravanja i dolazilo je do ozbiljnih, zapravo radilo se o većoj masi ljudi. Ono što mi ovdje smo vidjeli, to su jako limitiran broj učesnika u takvim događajima, s tim da taj nasilni dio je sve, ako se svede na jedno 50-ak ljudi koji su radili, koji su djelovali u nasilju u nekoj namjeri, što policija na kraju njih sve već ima evidentirane te. Ja sam 100% uvjeren da policijske kamere su snimile te ljude još prije na nekim sličnim događajima, kao što su navijačke strasti kad Dinamo igra sa Hajdukom i tako. I tu je jedna mala priča koja se ne može uspoređivati sa nekim demonstracijama kad bi bilo 100.000 ljudi. Kad bi bilo, onda bi ti brojevi bili nesrazmjerno drugčiji i onda bi vjerojatno ishod ovakvih konflikata bio drugčiji. Jer ovo što je moja iskustva, koje sam najviše iskustva ovakvih konflikata imate u Izraelu, na West Banku, u Gaza Cityu, gdje se svakog petka događaju kleševi, ti srazovi između policijskih, vojnih ili vojne policije ili snaga koje se suprotstavljaju sa ljudima koji gađaju kamen. I sad, ono što je na novinarskoj strani, da mi kad dođemo u takav teren, ako u mojoj firmi ili ne znam u Darkovoj firmi, mi točno imamo protokole po kojima se moramo ponašati. Jednostavno, prošli smo neke edukacijske kursove, tečajeve, da ako se u nekom slučaju dogodi neko zlo, da možemo i pomoći ljudima. Tako da ne vidim da bi tu bio razlog da se policija i novinari u nekom konfliktu. Da jedino što kod nas postoji taj uzus od nekog koliko ja vidim, koliko ga osjetim ovdje, da postoji taj neki animozitet između medija i naše policije konkretno. Jer ne bi bilo ovoliko natpisa u novinama i kroz zadnjih 20 godina, 25 koliko se ja bavim novinarstvom. To je uvijek bilo tako da mi smo htjeli znati više, a oni su htjeli sakriti što više. I ne znam, možda je to zbog ustroja naše države, kako je ona ustrojena. Pa postoje zakonske norme koje su restriktivne, a ne postoje one zakonske norme koje bi, na primjer, nama omogućavale veći pristup nekim informacijama i onome što je od interesa našeg da mi obavljamo. A što se tiče ovog konkretnog slučaja ovdje, ja mislim da je došlo do personalnog. Možemo svesti do personalnog konflikta između novinara i jednog od zapovjednika. I taj zapovjednik sebi to nije smio dozvoliti, ali ni novinar je mogao jednostavno reći, a čuj, ok, mako se 2 metra nazad. I dalje nastavi svoj posao raditi. Na kraju mi smo opremljeni sa teleobjektivima, sa svim tim što možemo ovaj posao. I taj personalni konflikt se sve nešto na što mi sad moramo raspraviti ovdje, da li je to dobro ili nije dobro, s tim da je dobro da smo i mi ovdje kao novinari i gospoda iz policije koji zbilja mogu utjecati na to da ljudi koji dolaze na teren unaprijed znaju bar neke one osnovne. Još smo nešto primijetili da kad policijska uprava Zagrebačka traži da ispomoć ljude, kad su veće demonstracije pa ne mogu pokriti sve, kad dođu ljudi iz provincije koji zbilja nemaju taj osjećaj u velikom gradu kako se, pogube se ponekad i onda jednostavno nastupaju onako kako ne bi bilo primjereno. Da, vi ste u pripremi ovog skupa našeg bi kao, ajmo reći, stavili lisac, rekli nešto po prilici da nije na novinaru ili fotoreporteru da se sa policijom prepire, i objašnjava. U svakom slučaju ne, Da bi vi poslušali policajca i kad krene leđa, ako dobro interpretiram, onda bi napravili svoju fotografiju jer je vaš posao da fotografirate. Moj posao fotografija, u tom momentu taj policajac konkretni moguće da je pogriješio. Da mi kaže da ne smijem biti tu, a ja možda sudski mogu dokazati da smijem. Ali to je gubljenje vremena i za mene i za njega. Ne? Tako da
ako hoćeš je obaviti posao, onda Da, ja sam moraš tako baciti. postupio jer ja kad je ovaj je počeo od Tebe do niko 3, nije ja sam cirao. išao dalje, Koliko ali vidim, opet mogu kamera je razumjeti stajala novinara cijelo koji vrijeme. želi isto svoj stav braniti, odnosno, Da. a njegov stav je želim osobno. I jedan i drugi pristup kažem, su razumljivi i legitimni. Legitimni, da nije tu, ali kažem, sveo se na personalni sukob koji je, naravno, jača strana je pobjedila. Jer ja sam, nisam bio prisutan, bio sam u Bugarskoj radio tad, ali sam vidio i snimaka i tako dalje, kad sam analizirao točno se, jer kad radite u opasnim situacijama, a to su opasne situacije koje mi uopće nismo načeli ovdje, da su ti demonstranti mogli te novinare pogoniti silom u glavu. A ti novinari prvi puta su tu bili jer nisu imali nikakvu zaštitu, nikakvu pancernu košulju, nikakav šljem na glavi. Praktično su došli na teren nespremni. Evo, Svi ti prije što novinari. gospodina Turkalja nešto pitam, vi kolega Krasec kad ste išli u Egipat, je li vas Jutarnji list na neki način pripremio, da li jeste li imali neko osiguranje, jeste li dobili kakve upute? Pa ne, od opreme zaštitne nisam ništa nosio i mislim da naše redakcije ne razmišljaju previše o tome, iako kolega Bandić što kaže trebale bi. To je uvijek nekako ostavljeno na samom novinaru ili fotoreporteru u našim redakcijama da se snađe snađi se druže, da njegovu improvizaciju. Ja znam da je kad su tek počeli sukobi u Egiptu, a prvo su počeli između prosvjednika i policije, kad sam ja došao, policija je već se uklonila sa ulica i onda su bili samo vojska i prosvjednici, ali kad su počeli, baš kad je policija odvraćala prosvjednike sa suzavcem, ne sa ovakvim pepper sprayom kao što je bio tu, nego baš sa ovim granatom. Da. Goran Tomašević koji radi za Reuters, a šef je u birou u Kairu, je praktički bio jedini fotoreporter koji je na teren izašao sa gas maskom i šljemom i onda su mu se čak i ovi drugi kolege smijali. Ali mislim, ja moram to objasniti. Ali imamo najbolje slike u trenutku kad je suzavac bio u zraku. U principu, kad bi se ja pojavio na takvom događaju bez zaštitnih sredstava koja posjedujemo, s kojima smo prošli obuku, a da moj šef mene vidi na televiziji, da me snimije CNN nespremnog na tom terenu, ja bi isti čas, oni imaju pravo da ti dadu otkaz. I dadu ti otkaz. Dadu ti otkaz. Nema više, to nema rasprava onda o tome. To su neki uzusi koji su standardi, jednostavno, da tvoja firma će ti osigurati sva sredstva i obučit ćete i onda ćete tek poslati, inače te neće poslati na takav asad. Tako nema na trgu se ima neki konflikt, ajde ti otiđi, ali to se riješi. To ne rade ljudi koji nisu eksperti za takve stvari. Dobro. Dakle, svjedoci smo zadnje vrijeme tih prosvjeda, najviše se oni u Zagrebu zapravo održavali i po drugim gradovima Hrvatske. Politička situacija je nekako se polako zahuktava, ovo je izborna godina, najavljuju se i prosvjedi branitelja ili dijela branitelja 15. travnja, čini mi se. 15. travnja kada bi trebala biti donešena presuda generalima u Hagu. Kako je interventna policija zapravo, imali neke procjene, kako ovo sve što se događa za sada je, osim ove što smo vidjeli,